su sad poveli, ako možemo reći, Njemci i Hrvati su dakle najjači, naravno Slovenci, Austrijanci. Što se tiče Kvarnera, tu je Lošinj sa najvećim brojem turista iz Istre Rovinj. Što se tiče županija, na prvom mjestu je Primorsko-goranska županija koja je došla negdje već skoro na 25% u odnosu na prošlu godinu. Pa iza nje je Zadarska, pa Istarska. Dakle, to su tri županije koje vode, koje recimo imaju najveći broj turista.